U Tomislavgradu predstavljena je knjiga Laži o srpskom antifašizmu i antisemitizmu doktora Mihovila Biočića. U svojim analizama autor se u ovoj knjizi usmjerava na laži o agresorskom antifašizmu i antisemitizmu. Hrvatski narod je od vremena svog djelomičnog gubitka neovisnosti u srednjem vijeku 1102. godine, to jest nestankom hrvatske kraljevske loze Trpimirovića i smrću zadnjeg kralja hrvatske krvi u Bosni, Stjepana Tomaševića Kotromanića, 1463. sanjao o ponovnoj uspostavi svoje neovisne države. A problem je u tome da ima jako puno laži u javnom prostoru i kad se to malo proanalizira, sve te laži ili gotovo sve imaju svoj izvor u Beogradu, poneke u Sarajevu. Zapravo radi se o tome da se nas Hrvate pokušava na sve sile ocrniti onim tradicionalnim stereotipima koji nemaju nikakvo utemeljenje u stvarnosti. Ako se pogleda na nekakve statistike, na primjer Evropske unije, Hrvati su najdobroćudniji narod u Evropskoj uniji, najniža stopa kriminaliteta, vrlo niska stopa silovanja, Hrvati se osjećaju najsigurniji hodati po noći i slične stvari. Međutim, nas se prikazuje više puta kao nekakve vragove koji jedva čekaju da napadnu na nedužne Srbe. I to je jedna situacija u kojoj sam ja sa svojim prijateljima, to je eskaliralo prije nekih 10 godina, išao sam se tome oduprijeti naravno na primjeren način u Njemačkoj i uvijek sam želio napisati jednu knjigu koja opovrgava te klasične laži da su se Srbi u Drugom svjetskom ratu podigli na ustanak protiv krvožednih Hrvata. Međutim, dogodilo se nešto zanimljivo, to što sam ja smišljao, ja nisam povjesničar po struci, takvu knjigu napisao je netko drugi, profesor dr. Mihovil Biočić, i ja sam čuo puno dobrog o njemu, to je bila prilika da ga upoznam i tako, eto, ja sam predložio da predstavim ovu knjigu danas u Livnu i Tomislavgradu. Knjiga je zbilja vrijedna, pogotovo za one ljude koji nemaju možda tako dobre informacije ili toliko iskustva da mogu sami rasuđivati, na primjer stranci ili mladi. Znači, to bi za mene bila knjiga za uzrast od 15 naviše, ili možda čak od 13 naviše. Takvu knjigu bi zapravo trebao pročitati svaki mladi Hrvat. Da jednostavno zna kako se prevrću činjenice i kako se od nekakvih mitova, od nekakvih izmišljotina stvaraju cijele, ne znam kako to nazov, blagdani, državni praznici i tako dalje. Znači, riječ je o knjizi u kojoj doktor Mihovil Biočić raskrinkava laži, srpske laži o Hrvatima i hrvatskome narodu. Riječ je o brojnim lažima koje smo mi zapravo učili u školi, jer se stvarno nameće jedan jugoslavenski pogled na povijest hrvatskom narodu u kojem se Hrvate optužuje za zločine koje su zapravo počinili četnici i Srbi, a nama se nameće krivnja za to. O tim stvarima se šuti, a povjesničari koji se bave time, poput Stjepana Loze i Blanke Matković, o tome pišu knjige, međutim one nisu uvrštene u obaveznu školsku literaturu, a bilo bi dobro da se i o tome čuje više, jer Hrvati da bi išli dalje moraju znati svoju povijest i nemaju razloga biti stigmatizirani kao krivci. Ova knjiga u stvari prokazuje krivotvorine prema hrvatskom narodu i hrvatskoj povijesti. Dakle, na hrvatski narod je toliko nabačena velika ljaga od strane Srba i komunista da je uistinu to danas kao postala istina. I danas mi u školi učimo ono što smo učili za vrijeme Jugoslavije, a učimo jednom riječju laži. Svu hrvatsku povijest, bar u zadnje 150 godina, treba napisati iznova. To nisam samo ja rekao, to su rekli veliki znanstvenici, među njima i Blanka Matković i drugi naravno. Dakle, revizija, ispravljanje krivih navoda je apsolutno potrebna i što je još potrebnije, to treba djeci
u udžbenike staviti da uče u školi. Jer ako oni to ne uče u školi, nego ako ih uči Pupovac, da je i ustanak Srba, četnika 27. srpnja 1941. godine bio ustanak antifašista, onda su oni, djeca, obmanuti. To je bio četnički ustanak i to sam u knjizi dokazao. Bila je fama za vrijeme cijele Jugoslavije, pa i do danas, da je u Hrvatskoj bio jak, veliki antisemitizam, da su genocid nad Židovima i tako dalje, a u Srbiji ništa. U Srbiji ništa i o tome se nije uopće učilo. Pa se pretpostavilo da tamo nije bilo ništa. Međutim, Ester Gitman i brojni drugi znanstvenici su dokazali da je veliki broj Hrvata spašavao Židove. I Blaženi Stepinac, članovi vlade NDH, ministar zdravstva NDH i brojni drugi, da sad ne ulazimo u detalje, sve piše u knjizi. Dakle, bili su rasni zakoni u NDH. Bilo je zločina zbog tih rasnih zakona u NDH, ali ni sjena kao u Srbiji, u Nedićevoj Srbiji, jer su se oni pohvalili vrlo rano, prvoj polovici 1942. godine, da su očišćeni od Židova i da je Beograd prvi grad u Europi judenfrei. Krajnji je čas da svi hrvatski umni radnici, svi znanstvenici u Hrvatskoj i u svijetu daju svekoliki doprinos svom napaćenom narodu, otkrivanjem istine o vlastitoj prošlosti, kako bi opstali u ovom suvremenom i nemilosrdnom okružju. Ja sam završio svoje školovanje prije više od 40 godina, moji sinovi su se školovali u Njemačkoj, moram reći, to što ja znam u Hrvatskoj, mislim u Bosni i Hercegovini, uči se još ona povijest iz Jugoslavije koja je jednostavno lažna. Stvar je lažna. Po podacima koje sam ja sam dobio, znači po originalnim dokumentima, srpski ustanak u Hrvatskoj počeo još prije proglašenja nezavisne države Hrvatske. A partizana u Hrvatskoj 1941. bilo je možda u tragovima. Tako da ja ne znam tko je onda mogao 27. srpnja podići ustanak kad je ustanak počeo puno ranije, a pogotovo to nije bio nikakav antifašistički ustanak jer su ga baš talijanski fašisti poticali. Znači tu je potrebna jedna temeljita revizija povijesti. Povjesničari po struci se vjerojatno iz političkih razloga moraju držati toga što im je propisano, pa onda djeca uče to što uče. Nažalost, te priče da je 27. srpnja bio nekakav ustanak protiv nekakve zločinačke vlasti, to uopće nema nikakvog utemeljenja. Da, to su stvari o kojima se šuti u Hrvatskoj. Zapravo šuti se svugdje. I jedan čovjek kao što je naš kirurg Mihovil Biočić je baš tom kirurškom preciznošću, onako minuciozno obradio sve te zločine i pokazao na konkretnim primjerima kako stvari zapravo stoje. A o tome se ne uči ni u školi, ni na nekim predavanjima, zapravo nigdje. I iznimno je važno da povijest koja nam je bila nametnuta se napokon napravi revizija i da učimo stvari kakve su stvarno zapravo bile, jer Hrvati nisu genocidan narod. Dakle, ono što sam ja vidio udžbenike, a bilo je to nedavno i u javnosti, katastrofa. Dakle, više se uči o Bakariću, Jakovu Blaževiću i Titu nego Tuđmanu, nego Domovinskom ratu. Mi smo konačno izvojevali slobodu i dobili smo slobodnu domovinu krvlju naših branitelja pod vodstvom doktora Franje Tuđmana, ali nismo još pobjedili jugokomuniste jer nije bilo lustracije. Mihovil Biočić rođen je 1946. godine u Kaštel Sućurcu. Specijalist iz dječje kirurgije i opće kirurgije, doktor znanosti, predavao na Medicinskom fakultetu u Splitu. Kroz rat je bio zamjenik zapovjednika sanitetskog stožera za srednju i sjevernu Dalmaciju, te je odlikovan brojnim stručnim odlikovanjima.